Dobar dan, dragi gledatelji. Dobrodošli u novu epizodu Easy Croatian. Nalazimo se na zagrebačkom gornjem gradu. Subota je ujutro, vrijeme je prekrasno, a mi želimo saznati što će Zagrepčani raditi ovaj vikend. Kakvi su vam planovi za vikend? Pa nemam baš nekih planova. Opuštanje, gledanje televizije i tako. Radili ste cijeli tjedan? Radila sam cijeli tjedan, da. Pa se sad malo da se odmorite. Pa to mi je cilj. Imate neki film u planu? Nikakav film. Ako neko bude nešto predložio, onda ću pogledati, ali nemam nikakav konkretan plan. Kakvi su vam planovi za vikend? Opuštajući, stresan tjedan, popuštajući vikend. Puno ste radili? Dosta, da, da. A gdje radite? U financijskom sektoru. To je stresno. Jel se pije puno tableta protiv bolova u glavi? Pa nastojimo da ne. Da. Imate neke alternativne metode? Pa više prirodne, da. Radim i danas i sutra, evo. Cijeli dan radite? Radimo, evo, danas do 3 ili do 5, ovisno. Sutra isto od 11 do 5, dakle. A što ćete raditi ovaj vikend? Radit ću doma, privatan posao. A, radite doma? Da. Jeste vi neki freelance ili što? Organizator vjenčanja, freelancer. Joj, super! I ko se udaje ovaj vikend? Ne, ovaj vikend ja pripremamo vjenčanja za Amerikance za iduću godinu. Da. Za Amerikance? Da. Imaju neki Amerikanci ovdje koji se žene? Ima jako puno stranaca koji se ženi u Hrvatskoj. Druženje s prijateljima, večeras. A sutra neka šetnica po gradu i tako. Idete negdje van? Večeras, da. Jel se može znati gdje? Pa planirali smo u Katran. Što ima tamo? Pa ništa, nismo dugo bili, pa idemo provjeriti. Ne mogu sa sigurnošću reći što ima. Ovaj vikend sam u Zagrebu. Što ćete raditi? Pa obilazimo Zagreb, vidjeti se malo sa prijateljima. A odakle ste? Iz Sarajeva. Učiti. A što učite? Bili smo jučer vani, idem učiti. Šta učim? Esej iz hrvatskog i test iz matematike. Na koju temu je se? Dante i Petrarka. Dante i Petrarka? Da. Joj, to je super zanimljivo. Da, jako zanimljivo. Oduševljeni smo. Jel znaš da je tu Danteov unuk imao ljekarnu? Ne, nisam znala. A kakvi su ti planovi za vikend? Vikend? Provest doma. U stelku, u sklopu. To je to. Ima neki film u planu? Pa ima, imaš ovaj satelitsko, kreneš koji program, ak ti se sviđa film dobro, ak ne opet dobro. Popit pivu i to je to, jebi ga. Dobro, a nedjelja? Nedjelja, opuštanje. Šetnje u gradu, popit kavu, pogledam malo dobre cure, zgodne cure. To je to. Klopa, ručak, večer odmaranje, kartanje, pljuga, kava. Piva. To je to. Super, pa dobar je plan, sadržajno, bit će sadržajno. Je, oče. A što točno radite? Radi se o SOS-u Dječje selo Hrvatska, dakle humanitarna neprofitna udruga koja molimo ljude da se na neki način uključe i da financiraju našu dječicu, da pomognu za njihov budžet i njihovim majkama. Doma ću učiti. A što ćete učiti? Kolegi iz faksa. Dobro, koji predmet? Matematiku, mikroekonomiju, engleski. Joj, kako zanimljivo. Dobro, kad je ispit? Sljedeća dva tjedna svi šest klokve. A sutra možda nešto drugo? Ne, samo to. Cijeli vikend samo učite? Da. I onda kad naučim, onda nadoknadim sve. Okay. Dobro, puno hvala i sretno. Molim. Pošto sam studentica, planiram rješavati zadaću. Zar studenti imaju zadaće? Pa, pošto studiram jezike, češki i njemački, to da, stalno imam i koje kakvih obaveza i izvan nastavnih aktivnosti i stvarno moram se po tome posvetiti jer inače stvarno imam dosta malo, zapravo malo slobodnog vremena. Čak i vikendom, nažalost. Da, to mi je najveći plus kad imam vremena riješiti zadaće i osloboditi si tjedan. Aha. Jer moram biti redovita na predavanjima i to je to. Zapravo, kao studenti, najbolje doba u životu, ovisi šta studirate. Ovaj vikend sam na jednoj konferenciji. Ovo je zanimljivo, kakva konferencija? Uglavnom jedna feministička konferencija. A, povodom festivala Fox Femine?
Ne, nešto drugo zapravo, ali nadam se da ću otići na ovog svemina ako stignem. Aha, dobro. Vi ste aktivna u nekakvoj feminističkoj zajednici. A, da, radim u... Znaš, za šta je ovo? Tečaj hrvatskog jezika. Za tečaj hrvatskog jezika? Da. To si ti trebala ako je tu tečaj hrvatskog jezika. Ono, pa mislila sam da je nešto za referendum. Ja sam namijena.